Ovaj projekt već je drugu godinu za redom i jako smo ponosni u ovom trenutku u situaciji nezavidnoj sa cijelom ovom epidemiološkom situacijom da smo uspjeli pokrenuti ovu ljetnu školu i drugu godinu. Imamo preko 50 polaznika u prvom tjednu, što nas čini iznimno zadovoljnima i nadamo se, odnosno očekujemo takve brojke i u drugom i u trećem tjednu, jer ova naša ljetna škola traje ove godine 3 tjedna. Realna je situacija u ovo moderno vrijeme da djeca često se znaju izgubiti ispred televizora, ispred smartfona itd. i veseli nas vraćanje i kategorija i akademije na igrališta i pokrenuli smo ovaj projekt otvorene škole prije 2 godine, ujedno i ljetne škole, tako da nastojimo omogućiti djeci, svoj djeci i roditeljima koji žele upisati svoju djecu u Hajduka takve nekakve projekte da mogu sudjelovati, a u jednom smislu zdravo živjeti i evo, igrati nogomet u bojama nadreže kluba. A djeca su oduševljena, evo danas smo za njih pripremili, došao je Rico, lica i smijeh je uvijek lijepo čuti i kažem, ja sam jako zadovoljan kad vidim kako su oni zadovoljni, nadamo se da su svi sudionici zadovoljni i vjerujemo u nastavak ovog projekta i u sljedećim periodima. Falio sam penali, malo, ali to je dobro, to je taj natjecateljski duh, tako da to je u svakom slučaju pozitivno. Treba podržati ovaj projekt ljetne škole Hajduka, ovo je druga godina za redom i veseli me ovaj velik odaziv, velik broj djece. U svakom slučaju gušt je stvarno doći na teren i trenirati sa dječicom. Okolnosti su takve kakve jesu i ta korona i sve je zaustavila, ali kažem, unatoč tome, stvarno velik broj djece i apsolutno podržavam ovakvu akciju.